godine u godinu divimo se uspjesima križevačkih motociklista, dominantne sile hrvatskog prvenstva u cestovnom motociklizmu u posljednja 2,5 desetljeća. Divimo se i organizaciji tradicionalne moto utrke Nagrade Križevaca, koja svake godine pretvara gradske ulice u trkaću pistu, okuplja tisuće gledatelja i s ponosom nosi nadimak hrvatskog motociklističkog Monte Carla. To su postignuća po kojima su Križevci prepoznatljivi u svijetu sporta, no pritom treba imati na umu da postoji jedna puno šira slika o Auto-moto klubu Križevci, jedna priča o djelovanju članova kluba u mnogim sferama svakodnevice tog prigorskog kraja, priča koja traje 3/4 stoljeća. 2. travnja 1951. osnovano je Auto-moto društvo Križevci i od tada postalo jedna od najvažnijih organizacija u gradu. AMK Križevci prvo se nalazio na Nemčićevom trgu, a onda je općina Križevci 1969. klubu dodijelila zemljište na kojem on i danas uspješno djeluje. Kako i dolikuje za 75. rođendan upriličena je velika svečanost. Za početak, domaćini iz AMK Križevci pozvali su goste u svoje prostorije u Zagrebačkoj 33. Zidovi i ormari prepuni trofeja i priznanja, stanica za tehnički pregled, autoškola, servis, praonica, poligon za vožnju, simulator vožnje romobila, sve su to segmenti rada na koje Križevački autoklub može biti ponosan, a čak i u ovo slavljeničko vrijeme traju radovi na unapređenju infrastrukture. Predstavnici brojnih prijateljskih klubova došli su razgledati sve to, družiti se, a nisu stigli praznih ruku. Koristim priliku da se zahvalim našim prijateljima, prijateljskim klubovima, donatorima, sponzorima, s ovima surađujemo. A isto tako ovdje nadam se da smo im se na jedan simpatičan način odužili i da ta suradnja bude trajala i u buduće. Iz Zagrebačke 33 društvo je preselilo do nedavno obnovljenog hotela Kalnik, gdje je održan glavni dio ove rođendanske proslave. Uz djelatnike i članove kluba, partnere i suradnike, svečanosti su nazočili predstavnici istaknutih državnih i lokalnih institucija. Lijepo je kad ti se odazove Hrvatski sabor, Ministarstvo obrane, Ministarstvo unutarnjih poslova, Ministarstvo turizma i sporta. I to je sigurno jedna nadgradnja u koju jasno ulazi Centar za vozila Hrvatske, Hrvatski autoklub s kojima tijesno surađujemo. Imao sam tu čast i zadovoljstvo u ime Hrvatskog sabora i predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Gordana Jandrokovića se obratiti skupu, ali zapravo čestitati svim djelatnicima na ovih 75 godina uspješnog rada prije svega na obuci, sigurnosti, ali preventivi. Auto-moto društvo Križevci prožima sve pore društva ovog grada, ali i puno šire, županije. Pa evo, čestitam svim djelatnicima, rukovodstvu, članovima, prijateljima Auto-moto kluba u ime župana i u svoje osobno ime ovu veliku i značajnu obljetnicu. Zaista smo ponosni što imamo ogledni primjerak jednog Auto-moto kluba u Križevcima, Auto-moto klub koji je pokrio sve usluge koje Hrvatski autoklub pruža i to na jedan način koje zaista mogu biti primjer jednog visokog nivoa usluge. AMK Križevci je od svog osnutka do danas postao i ostao jezgra tehničkog osposobljavanja, tehničke i prometne kulture, kontrole tehničke ispravnosti vozila, autoškole svih kategorija, središte auto i motosporta s naglaskom na izuzetne uspjehe u motociklizmu na razini države i na međunarodnoj sceni. O 75-godišnjoj povijesti domaćini su pripremili prigodni video uradak, a neke segmente dočarao je u svom govoru predsjednik Stjepan Krpanić, koji se može pohvaliti da je član kluba već 50 godina. Auto-moto klub u sastavu Hrvatskog autokluba puno toga napravio i da se ponosimo s tim, sa njihovom suradnjom i sa ovim institucijama koje sam spominjao u samom svojem izlaganju. Auto-moto klub Križevci je poseban po tome
što baštini one početne vrijednosti autoklubova, što prihvaća sve nove mogućnosti i aktivnosti i što ljudi u njemu su izgradili takvu jednu finu mrežu odnosa unutar Križevaca, da se praktično ništa u Križevcima ne događa bez članova autokluba. Ja mislim da autoklub Križevci bi trebao biti ogledni primjerak svim sličnim autoklubovima u Hrvatskoj, budući da u potpunosti ispunjavaju nekako svoju misiju i zadaću. Naša suradnja je dugogodišnja i ja se nadam da će tako biti u budućnosti. Nema te institucije u gradu čiji predstavnik danas nije tu. Ja mislim da to samo po sebi zaista govori koliko je to suradnja dobra. Tu prije svega zahvaljujem predsjedniku gospodinu Krpaniću i tajniku gospodinu Peršinu koji su zaista dali izniman doprinos toj suradnji, razvijaju već niz desetljeća i ona je zaista na najvišem nivou. Automotoklub Križevci je vrlo bitan čimbenik u sigurnosti cestovnog prometa. Dosta preventivnih aktivnostima se radi sa policijskom postajom Križevci. Mi smo uključeni tu, to je od predškolske dobi djece pa sve do na neki način starih vozača koji su uključeni. Pratimo promjene koje se događaju, bilo da se radi o cestovnom prometu, o vozilima, o prometnicama ili o vozačima i sve te aktivnosti jasno pridonesu smanjenju stradalih na cestama. Bilo je godina u Križevcima da nije bilo stradalih u prometu. Evo, mislim da i mi dajemo jedan mali doprinos tome. On je čak rekao da je to mali doprinos automotokluba, ali po meni je to vrlo veliki doprinos. Da se vratimo malo na početak, naravno da ova proslava nije mogla proći bez razgovora o moto utrci. Prije svega ponosni smo na našu moto utrku u Križevcima koja je jedna među zadnjim takvog tipa u Republici Hrvatskoj. Nazivamo je od milja Hrvatski Monte Carlo i eto pozivam sve gledatelje da posjete Hrvatski Monte Carlo u Križevcima u 6. mjesecu. S ponosom mogu istaći da je niz godina i Hrvatski sabor i pokrovitelj značajne moto utrke u gradu Križevcima, što nas posebice veseli. Ta utrka je posebna, pogotovo za nas Križevčane, jer svi mi koji smo vozili, koji vozimo i koji smo vozili utrke, smo krenuli voziti utrke upravo zbog te utrke, gdje smo gledali nekakve svoje uzore, recimo ja tatu, pa Leljaka, Kemenovića, tako su i mene nekakve današnje mlađe generacije gledale i još uvijek me gledaju i jednostavno tu se nadovezujemo i to je glavna manifestacija u ovom gradu. Brojnim institucijama, tvrtkama i pojedincima Automoto klub je ovom prilikom uručio prigodna priznanja povodom svoje 75. obljetnice. Jako se puno puta mogla čuti riječ suradnja, a prenosimo i dojmove nekih gostiju iz drugih klubova. Ovo što su oni napravili može biti svima nama primjer za sljedeće obljetnice koje ćemo održavati, od organizacije, od cijele proslave, od uzvanika. Svaka im čast i čestitam. Dobro surađujemo sa autoklubom, dugo se znamo ja i Štef i veseli me da je tako dobro organizirao 75 godišnjicu. Već jako dugo nisam čula toliko pohvala na račun jednog autokluba, a to sve potvrđuje da je autoklub Križevci zaista drži do tradicije, do osnovnih načela s čime se moramo baviti. Proveli smo se jako lijepo, bilo je ugodna atmosfera, zahvaljujemo tajniku i predsjedniku Štefu jednome i drugome na ovako velikom dočeku lijepom. Koprivnica, Bjelovar, Križevci, Đurđevac, taj dio nekakav naš bazen u kojem međusobno komuniciramo i nadopunjavamo jedni druge sa uslugama i sa svim onim informacijama koje su bitne za ovako funkcioniranje sustava. Jako velika i jako lijepa suradnja. Ja od srca želim još puno godina ovakvog posla, ovakvog rada, puno zdravlja i svega najbolje. Koristim priliku da se zahvalim svima koji su danas došli ovdje, ali se zahvaljujem i svim našim članovima Automoto kluba Križevci kao i Hrvatskog autokluba, kao i svim vozačima. I još pogled u budućnost. Pa gledajte, ove godine nam je cilj završiti ovaj projekt oko poligona koji smo započeli, a isto tako nam je i proširenje i uređenje tog prostora ne samo za autoškolu, nego da to bude polivalentno i za autoškolu i za sport, autosport pa i motosport pod broj 1. Oni koji vode ovaj autoklub uvijek su na vrijeme znali prepoznati potrebu infrastrukture, potrebu uređaja i opreme, jer današnje moderne tehnologije, pogotovo u svijetu automobila, naprosto zahtijevaju
i korištenje moderne i sofisticirane opreme i Automotoklub Križevci je uvijek u tome prednjačio. Gradili su stanicu, pokrenuli autoškolu, imaju tehničku pomoć, otvorili praonicu, napravili prometno vježbalište i time stvarali materijalne preduvjete za rad. No, osim materijalnih preduvjeta, bitni su ljudi. Da u ovom klubu nisu bili ljudi koji su živjeli s tim klubom i živjeli za taj klub, ne bi od toga puno bilo, bez obzira i na novce, i na vrijednosti, i na infrastrukturu i sve drugo.